hotelu Lava održan je po 5. puta sajam poslova. Sajam je na jednom mjestu okupio institucije tržišta rada, poslodavce i potencijalne djelatnike, te im ponudio informacije o mogućnostima obrazovanja, volontiranja, stipendiranja te cjeloživotnog učenja. Zato smo mi kao županija potpomogli ovakvu manifestaciju već dugi niz godina i osobno dolazimo isto tako i otvoriti ovu manifestaciju. Smatramo da je to najbolji način izravne pomoći nezaposlenim osobama, a isto tako i poslodavcima, jer danas, kao što znate, da biste ostali i opstali na tržištu, morate imati kvalitetne djelatnike. Sve počima od čovjeka. Čovjek je ključ uspjeha u bilo čemu, ne samo u turizmu gdje ovdje danas vidimo da ima najveći broj tvrtki, nego i u ovim proizvodnim djelatnostima koje se ovdje nude. Mi smo danas na otvorenju kao županija prezentirali nekoliko programa koji već godinama provodimo uspješno na području naše županije. Možemo navesti to da pod povoljnim uvjetima sufinanciramo, dodijelimo kredite poduzetnicima za proizvodnju. Dakle, sa vrlo povoljnom kamatnom stopom koju sufinancira i županija i ministarstvo, zavisi da li se radi o obrtnim sredstvima ili o sredstvima, dakle, za poticanje proizvodnje. Dakle, kamate mogu biti od 3 do 4-5%, dakle vrlo povoljne kamate na tržištu, isto tako kroz Fond za razvoj poljoprivrede i agroturizma. Na prijedloge studenata Sveučilišta u Splitu, Znanstveno-tehnološki park u Vučevici dobio je prijedloge imena. Između 56 pristiglih prijedloga stručno povjerenstvo izabralo je 3. To su Faust Vrančić i Nova Stina. No povjerenstvo nije zadovoljno odazivom studenata, tako da će ova imena ostati samo prijedlozi. Sa studentske populacije natječaj za izbor imena proširit će se na sve građane Republike Hrvatske. Komisija, kao što ste čuli, zaključila da ovo nije i konačno ime. Vjerojatno ćemo ići sa javnom objavom prema svim ostalim građanima da mogu dati svoje nekakve prijedloge, pa ćemo na kraju župan i županijska skupština donijeti odluku o tome da li je ovo konačno najbolji prijedlog ili će nešto drugo kvalitetnije iznjedriti. Svi poslovi oko realizacije projekta u Vučevici obavljaju se u suradnji sa Sveučilištem u Splitu, budući bi njegovih 20.000 studenata posao trebalo pronaći upravo u tom znanstveno-tehnološkom parku. I zato smo dali akcenat i prednost studentima da upravo oni budu ti koji će imati priliku odlučiti o imenu parka, jer bez njih, bez populacije od 20.000 studenta u gradu Splitu, samo pitanje parka na ovoj lokaciji onda ne bi imalo smisla. U svakom slučaju jasno da je naglasak na razvoju proizvodnje, da ovdje razvijamo one ideje koje će oni kroz svoj studij nastojati iznijeti, da će se sutra moći implementirati u proizvodnju. Znači, to su ključni faktori zašto ovaj znanstveno-tehnološki park pomoći našoj proizvodnji, ali svakako omogućiti zapošljavanje studentima, što je izuzetno veliki problem. Krajem ove godine u Splitsko-dalmatinski gospodarski projekt broj 1, Znanstveno-tehnološki park Vučevica, ući će prvi investitori. Zanimanje doznajemo od pročelnika Županijskog upravnog odjela za gospodarstvo i europske integracije Ivana Udovičića je izuzetno veliko. Prvi bi ugovor o izravnom investiranju u proizvodnju, pretežno vezano za obnovljive izvore energije, trebao potpisati Fraunhofer institut iz Berlina. Suradnja s Njemcima je izvrsna. Mogu dodati da imamo i ovu konferenciju 25. zajedno sa Njemcima, koju je potakla njemačko veleposlanstvo u Zagrebu. To je nastavak suradnje oko znanstveno-tehnološkog parka, a isto tako njihova želja da implementiraju svoju proizvodnju u ovom parku i njihova želja da se uključe oko proizvodnje i ulaganja u obnovljive izvore energije. Imamo podatke da bi preko 50 do 100 poduzetnika sa područja Njemačke došlo na ovu konferenciju, uključilo se u to i da bi konačno neka ozbiljna konkretna investicija zaživjela na području naše županije. Ja mislim da je to svima nama najveći interes. Splitsko-dalmatinski prioritetni gospodarski projekt izgradnje Znanstveno-tehnološkog parka u Vučevici godišnje će otvoriti ili zadržavati 8.476 radnih mjesta, stoji u studiji koju izradio tim na čelu sa Domagojem Račićem. Ključni događaj za Vučevicu bila je izgradnja autoceste, a do listopada 2012. tim će prostorom proći plinovod. Županija je s općinama već sufinancirala izgradnju servisne prometnice do budućeg parka. Uskoro bi trebali početi radovi na probijanju 2400 metara dugačkog tunela kroz Kozjak, koji je nominiran za strukturne fondove Europske unije. U Vučevicu bi uskoro trebala stići i voda.